Dobar dan još jednom svima, zahvaljujem na dolasku i pozdravljam u osobno ime i naravno u ime Domovinskog pokreta. Kao što je Mateja i rekla, tema obraćanja je naravno i fokus nam je na Saboru Domovinskog pokreta i meni osobno kao novo izabranom predsjedniku Domovinskog pokreta. Kako sam komunicirao i u subotu u svom obraćanju članstvu, ali i javnosti, Domovinski pokret i preuzimanje Domovinskog pokreta, odnosno predsjedničke funkcije unutar Domovinskog pokreta, nije samo sebi svrha, niti Domovinski pokret smatram jednom od stranaka na političkoj sceni u Hrvatskoj koja je sama sebi svrha. Preuzimanje ove funkcije je za mene osobno jedan posebno odgovoran čin, čin koji shvaćam kao možda i posljednji vlak za hrvatski narod, za Republiku Hrvatsku, sve naše građane, da zaustavimo ove negativne trendove, usudio bih se reći, mislim da ih slobodno mogu nazvati ili svesti pod jedan nazivnik, a to je rastakanje države. Dakle, govorimo apsolutno o gospodarskom, demografskom i svekolikom propadanju Republike Hrvatske, gdje naprosto resursi, kapaciteti ove države slabe iz godine u godinu, iz mandata u mandat, bilo koje vlade koje su do sada bile. I naprosto mislim da to hrvatski narod i hrvatska država ne zaslužuju i da tome svemu skupa treba stati na kraj. Ono čime ćemo se voditi, i to sam rekao, nisu nikakve posebne mudrosti, ali jesu naše temeljne vrijednosti, to je ljubav prije svega prema svome narodu i svojoj zemlji, domovini, nazovite kako god hoćete, Republici Hrvatskoj. Pri tome nismo niti isključivi, niti na margini u bilo kom smislu, jedino gdje smo radikalni jesu upravo te vrijednosti. Znači, hrvatski narod i Republika Hrvatska na prvome mjestu, nakon toga možemo razgovarati o strankama, pojedincima i politikama. Ali interes ovoga naroda i ove države definitivno stavljamo na prvo mjesto. Voljeli bi da je to tako i kod drugih stranaka, međutim svi ćemo se složiti da očito nije. Popis stanovništva koji je pred nama će na sve skupa samo na još jedan način upozoriti da stvari ne idu dobro, koliko god se aktualna vlast trudila da to prikaže ili sagleda kroz ružičaste naočale. Nažalost, hrvatska stvarnost je sasvim nešto drugo i o tome će, nažalost, najbrutalnije govoriti popis stanovništva. Ja čak možda, a evo, dotaknut ću se još pitanja manjina, evo, toliko sam vam dužan prije nego što vas zamolim za pitanje, ukoliko ih ima. Također, jedna priča koja se pokušava kroz ovaj, pogotovo lijevi dio političke scene i medijskog nekakvog spektra, plasirati odnos prema manjinama. I odmah da tu raščistimo, ja sam to nekoliko puta komunicirao, naprosto za nas u Domovinskom pokretu manjine nisu problem, manjine ne doživljavamo kao nekakvu prijetnju ili nekakav nepoćudnu pojavu. Za nas su manjine integralni dio hrvatskog društva, bogatstvo hrvatskog naroda, Republike Hrvatske, sastavni dio nas. Naravno, govorimo o manjinama u kontekstu poštivanja Republike Hrvatske i zakona koji vrijede u Republici Hrvatskoj. Smatramo ih, dakle, integralnim dijelom našeg društva koje zajedno sa nama guraju u dobrom pravcu. U kontekstu te priče i za razliku od svih ovih kojima su puna usta zaštite manjinskih prava, ja ću evo navesti svoj jučerašnji dan kao gradonačelnika grada Vukovara, gdje sam bio upravo u posjeti pravoslavnoj crkvi koje smo pomogli iz gradskog proračuna da uredi okoliš. Jednako tako govorim naravno o pomoći srpskoj nacionalnoj manjini, ali uz napomenu da jednako tako uz velik broj nacionalnih manjina koje žive u gradu Vukovaru, da sam osobno i kroz politiku koju zastupam pomogao i izgradnji mađarske kuće i izgradnji ukrajinskog doma, jer naprosto sve te naše sugrađane smatram svojim sugrađanima, smatram ljudima koji zajedno sa nama svakodnevno žive nedaće ove države i nastoje izvući
i svakodnevice što je moguće bolje ishode za sebe, svoju obitelj, ali jednako tako i za Republiku Hrvatsku.